Kap za dobar dan. Uz križ su Isusov stajale majka njegova, zatim sestra njegove majke, Marija Kleofina i Marija Magdalena. Kad Isus vidje majku i kraj nje učenika kojega je ljubio, reče majci: Ženo, evo ti sina. Zatim reče učeniku: Evo ti majke. I od toga časa uze je učenik k sebi. Biti uz Isusov križ znak je velike boli. S druge strane znak je velike ljubavi, a s treće strane znak velike snage i utjehe koje daruje trpeći Isus. U vrijeme kada više nego ikad svi bježe od žrtve i trpljenja, Isus nas s križa poziva na darivanje svoga života. Daruje nam svoju majku, a nas daruje njoj. Marijin blagdan u kojem spominjemo njezinu bol pod križem sina okreće nas ljubavi koja je nosi za svojim sinom. Od prvog susreta s anđelom i navještenja Isusovog rođenja, preko njegovog samog rođenja, bijega u Egipat, odrastanja, sazrijevanja, javnog djelovanja, posljednje večere i susreta na križnom putu, do ovoga trenutka pod križem i pogleda koji je obgrlio umirućeg sina na križu, Marija sjaji kao svjetionik koji svoju bol i patnju nosi i predaje s ljubavlju. Stajati uz Isusov križ, a ne pobjeći, nošen strahom, tugom ili sramom, govori o snazi ljubavi i o razumijevanju onoga što je Isusu cijeli život govorio. U podnožju Isusovog križa uzeti svoj križ, ne žaliti sebe, nego se i tada potpuno predati, to je put na koji nas danas poziva Isusova majka Marija. Dok suosjećamo s njezinom majčinskom boli i probodenim srcem, odvažimo se i mi svoju bol predati potpuno raspetom Isusu. Skrenuti svoj pogled s boli na ljubav koja se s križa razlijeva na cijeli svijet, da naša bol nikad više ne bi bila samo naša i nošena u zatvorenom srcu. Bog je i to otkupio.